za novoga predsjednika gospodarskog vijeća Županijske komore Slavonski Brod. U mandatnom razdoblju do 2028. godine izabran je Ivan Ćosić. Ono što svakako smo mi preuzeli, odnosno ćemo preuzeti u našem mandatu, u ovom novom mandatu gospodarskog vijeća, mene kao predsjednika, to nasljeđe koje imam od proteklog gospodarskog vijeća, dakle iskustva svih poduzetnika koji su i dalje tu članovi gospodarskog vijeća, kao gospodin Čugura i svi ovi koji su već bili tu prije, dakle to nekako iskustvo koje svi imamo i neku novu mlađu energiju da taj dio napravimo na dobru simbiozu kako bi održali uzlaznu putanju našeg gospodarstva. Rezultati su to konstituirajuće sjednice gospodarskog vijeća Županijske komore na kojoj je za zamjenika predsjednika izabran Ivan Šimić. Bili su brojni izazovi, brojne krize u svijetu, tako je, taj dio se mora neminovno preliti na Republiku Hrvatsku, odnosno na našu županiju, ali pokazatelji su ti da u zadnje dvije godine naše gospodarstvo snažno raste, broj nezaposlenih pada i u biti naše gospodarstvo je pokazalo kao vrlo otporno, snalažljivo i tvrtke koje ovdje rade su u biti uz to što su u svojim djelatnostima iznimno dobre, pokazuju jednu veliku otpornost i snalažljivost na tom tržištu, tako da možemo reći da smo zadovoljni kako to se funkcionira. Štafetu na ovoj poziciji predao mu je dosadašnji predsjednik Drago Čugura. Ja sam osobno zadovoljan nakon, evo ne znam, 13 godina na čelu gospodarske komore Brodsko-posavske županije. Sam zadovoljan i sa novim predsjednikom, dopredsjednikom i mislim da je vrijeme da se osvježi, da se unese neka nova energija i da nastave i ovim tempom i još bolje da vode ovu instituciju. Bila je to prilika za rezimiranje postignutih ciljeva. Brodsko-posavska županija ima taj poduzetnički kapacitet da ga dobro koristi. Imamo i dobru situaciju da smo jedna od rijetkih županija gdje je više upisnika u prvi razred osnovne škole nego prošle godine, dok svi ostali bilježe pad. Među vodećim smo županijama koje imaju rast osobnih dohodaka, rast zaposlenosti, rast broja poduzetnika. Gospodarstvenici Brodsko-posavske županije za 2022. godinu su ostvarili konsolidiranu neto dobit od 880 miliona kuna. To je povećanje za 56% u odnosu na godinu ranije. Vanjsko-trgovinska razmjena, odnosno trgovinski suficit, dakle višak sredstava ostvarenih izvozom u odnosu na uvoz. I evo ta brojka se ove godine, dakle, iskazuje u cifri od 3 milijarde i 30 milijuna kuna, dakle, i to je jedno veliko povećanje od 25% u odnosu na godinu ranije. Upravo u postizanju ovakvih pozitivnih rezultata leži i uloga Hrvatske gospodarske komore. Da nas sve zajedno kao poduzetnika poveže, da zajednički nastupamo i da zajednički rješavamo probleme koji su pred nama, time olakšavajući poslovanje, međusobno povezujući nas sve skupa. I gospodarska komora u biti je napravila puno na tome kao jedna neovisna i ugledna institucija da sa svojim nekakvim rješenjima, programima, odlukama i slično, alatima koje komora ima i koje proizvodi, u biti omogućava, dakle, komunikaciju poduzetnika sa tijelima javne vlasti, sa javnim naručiteljima, sa vanjskim tvrtkama i inozemstvu. I na taj način, zaključuje, olakšavaju svakodnevnu djelatnost gospodarstvenicima.